Sad, ono gore na sjeveru su bili zagrebački policajci, ako se uopće može govoriti zagrebački policajci, jer policajci dolaze iz cijelog Hrvatske. A dao bi se Klajdu, su ovo bili Dalmatinci koji su navijači Hrvatske. Tako da, ne znam na koji me zaključak želite navući, ali budite opozorni sa time. Ne, stvarno ne znam, ne mogu vjerovati da bi sad netko u sred Splita u Dalmaciji, gdje su skoro svi Dalmatinci, išao radi regionalnih predrasuda ili netrpeljivosti. Ako to uopće nije. Ali sa vatrenim oružjem, ja uvijek polazim od toga da su to dobro obučeni ljudi koji znaju šta im je raditi u nekom trenutku. Navijači znaju biti rogobatni, nasilni, ali nisu teroristi, mislim. Dakle, nije to baš sad nekakva ono, prirodna meta za vatreno oružje, u načelu. Ali postoje situacije u kojima se policajac ne može drugačije obraniti nego da povuče. To je to.